Članovi Zakonodavno-pravne komisije Skupštine Tuzlanskog kantona utvrdili su prečišćeni tekst zakona o ministarstvima i drugim organima uprave Tuzlanskog kantona. Razmatrani prijedlog zakona o osnivanju javne ustanove Odgojni centar Tuzlanskog kantona, kao i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o državnoj službi u Tuzlanskom kantonu. Radi se o izmjenama u skladu sa Zakonom o radu Federacije Bosne i Hercegovine. Ta se izmjena odnosi na član 84 je definisano u postojećem zakonu da odredbe koje se odnose na državne službenike kao i odredba nespojivost sa dužnošću se odnosi i na namještenike. Ta je odredba znači sad brisana, što znači da se u izmjenama i dopunama zakona ta odredba nespojivost sa dužnostima ne odnosi na namještenike. Razmatran je utvrđen prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o koncesijama kao i prijedlog zakona o izmjenama zakona o sudskim taksama. Takse su smanjene u oblasti prostornog uređenja i zaštite okolice, zatim iz oblasti industrije, energetike i rudarstva, kao i iz oblasti poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, kao na primjer taksa za izdavanje urbanističke saglasnosti za građenje drugih vrsta objekata smanjena je sa 100 na 80 konvertibilnih maraka. Zatim izdavanje okolinske dozvole, taksa je sa 250 smanjena na 200 km. Također za oblasti industrije, energetike i rudarstva, taksa, na primjer, eksploatacija mineralnih sirovina smanjena je sa 180 na 160, kao i taksa za oblasti poljoprivrede i šumarstva, vodoprivrede, taksa, na primjer, za vodoprivredne saglasnosti je sa 50 smanjena na 45 konvertibilnih maraka. Između ostalog, članovi Zakonodavno-pravne komisije Skupštine utvrdili su i prijedlog zakona o izmjenama zakona o kantonalnim administrativnim taksama i tarifi kantonalnih administrativnih taksi, kao i nacrt izmjena i dopuna prostornog plana za područje Tuzlanskog kantona za period 2005. 2025.